Dragi gledatelji, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje Indeksa. Večeras govorimo o novoj medicinskoj školi, o stipendijama općine Medulin i o urbanim zelenim vrtovima u Puli. Posjetili smo i izložbu Tapija, autorice Petre Tadić. Izgradnja nove zgrade Pulske medicinske škole privodi se kraju, dovršetak radova očekuje se na proljeće, nakon čega slijedi opremanje škole. Prošlog su tjedna gradilište obišli obnašatelj dužnosti župana Fabrizio Radin i gradonačelnik Pule Boris Miletić. Nova medicinska škola najznačajnija je kapitalna investicija na području obrazovanja u Istarskoj županiji. Projekt je vrijedan više od 60 milijuna kuna, a financiraju ga županija i grad Pula. Imali smo priliku se uvjeriti u stanje građevinskih radova. Osobno mogu reći da sam vrlo zadovoljan. Po ukazivanju nadzornih inženjera, izvođača radova je uspio na današnji dan dovršiti oko 75% građevinskih radova, tako da očekujemo da će građevinski dio biti završen negdje tokom proljeća ove godine. Ne moramo pobliže objašnjavati koji je značaj ove investicije. Ono što možemo samo reći je da naša politika, zajednička politika ulaganja u školstvo prati zahtjeve tržište rada. Nedostaju nam medicinski kadrovi svih profila i ovo je ne samo pokušaj, ovo je stvarnost kako mi mislimo u budućnosti rješavati taj problem. Građevinski radovi, kao što sam rekao, bit će dovršeni tokom ovoga proljeća, nakon toga slijedi faza opremanja, tako da vjerujem da usprkos svemu, nemojmo zaboraviti da smo usred epidemije i da ovu zemlju je zadesilo nekoliko katastrofalnih situacija i potresa, doslovce potresa, zemljotresa tokom ove godine. Ono što nismo mogli pomisliti da će se desiti 10. veljača kad smo imali priliku polagati kamen temeljac. Usprkos svemu, zahvaljujući profesionalnosti svih, a prvenstveno izvođača radova, danas smo, možemo reći, vidimo kraj ove investicije. Zadovoljni smo s time. Župan Radin je iskoristio priliku i pozvao učenike da upišu medicinsku školu. Ja pozivam roditelje i građane Istre da popune ovo zdanje sa učenicima. Znamo da će sa učenicima, znači znamo da kapacitet biti će 400 učenika u najviše 16 razrednih odjela. Vjerujem da ćemo to uspjeti popuniti već od sljedeće školske godine. Eto nam je cilj, to je cilj našega zdravstva kao koji treba takav kadar, jer gradimo i novu bolnicu u neposrednoj blizini. Evo, to je ono što sam rekao. Zadovoljni smo za sada, nadamo se da ćemo biti zadovoljni za nekoliko mjeseci. Zadovoljstvo viđenim izrazio je i gradonačelnik Miletić, koji je poručio kako će uz novu opću bolnicu Pula oni koji završe medicinsku školu imati osigurano radno mjesto. Doista mi je drago što naša nova medicinska škola će biti jedna od najmodernijih i najbolje opremljenih u Republici Hrvatskoj. Znamo da imamo stručan kadar, ali sigurno i prostorni uvjeti i oprema će doprinijeti kvalitetnijem obrazovanju budućih medicinskih kadrova. Drago mi je što smo, evo, grad Pula, Istarska županija, partneri ovome projektu, iako je osnivač srednjih škola, dakle županija, međutim nalazi se na području grada Pule i zato se grad aktivno uključio u sufinanciranje ovoga projekta, ali ne samo ovog projekta. Ako gledamo srednjoškolsko obrazovanje, isto tako, dakle, izgradnja centra izvrsnosti na koji se odnosi, dakle, na srednju turističku školu, također je jedan veliki iskorak za obrazovanje u gradu Puli. Prema tome, razvoj sveučilišta, izgradnja studentskog doma, izgradnja TIC-a, izgradnja nove srednje medicinske škole, mislim da je to doista jedan veliki, veliki zamašnjak u ulaganje i obrazovanje naših građana u gradu Puli, usudio bih se reći jedno već u posljednjih nekoliko desetljeća. Stoga, evo, ako neko razmišlja koju srednju školu upisati, otprilike sad dolazi to vrijeme,
ako se ne varam, 319 učenika je upisano sada ravnatelju, kapacitete do 400, prema tome prostora ima, a ono što je isto tako vrlo bitno, uz novu opću bolnicu u Puli, sigurno onaj koji završi taj smjer imat će sutra osigurano radno mjesto. Nova će škola biti opremljena najsuvremenijom tehnologijom. Kao što ste mogli čuti, radovi će biti gotovi tijekom proljeća, vjerojatno tamo negdje do 4. mjeseca, obzirom da školu nakon toga treba opremiti, ne samo klupama i ovim baznim namještajem, već i pametnim pločama, odnosno interaktivnim ekranima, dakle i svim onime što će zapravo činiti razliku između nekakve, recimo klasične srednje škole i ove naše, koja će stvarno biti jako, jako dobro opskrbljena, odnosno opremljena. Osim 16 učionica opće namjene, bit će i 4 praktikuma za fizioterapeutske tehničare i isto tako 4 praktikuma za medicinske sestre, jedan veliki praktikum za zubne tehničare zajedno sa gipsaonom, dakle to je onaj čisti i prljavi dio, biti će biokemijski laboratorij, dakle što će biti priprema za buduće zanimanje laboratorijskih tehničara i naravno bit će poseban kabinet za nastavu kemije, fizike i slično. Projektnim rješenjem predviđena je zgrada koncipirana kao višekatnica s podrumskom etažom, prizemljem i dva kata, površina od gotovo 4000 metara kvadratnih. Trenutno je u medicinsku školu upisano 319 učenika, a izgradnjom nove škole kapacitet će se povećati na 400 učenika u 13 do 16 razrednih odjela u jednoj smjeni. Ono što bi valjalo istaknuti na neki način je da će škola, osim što će imati duplo veću, čak i više od toga kvadraturu nego ova kvadratura u kojoj trenutno djelujemo, dakle i osim što će biti, dakle, zbilje vrhunski opremljena, ona nam pruža zapravo mogućnost da proširimo školu u pogledu broja smjerova i imamo priliku napraviti jednu pravu medicinsku školu koja neće školovati jedan do dva smjera kako to radimo sada. Trenutno imamo medicinske sestre, tehničare, fizioterapeutske tehničare i primalje koje samo kratko školujemo. Dakle, u budućnosti, već od sljedeće školske godine, ćemo nastojati upisati zubne tehničare, odnosno dentalne tehničare, kako se to zanimanje po novome zove, a u perspektivi i veterinarske tehničare, sanitarne tehničare, laboratorijske tehničare i sve ono što zapravo treba pulskom, odnosno istarskom tržištu rada, obzirom da smo mi ipak županijska srednja škola. Stara zgrada medicinske škole sagrađena je 1957. i imala je samo 4 učionice na 470 kvadrata. Zgrada je 2016. strušena, a škola je privremeno preseljena na drugu lokaciju u okviru zgrade bivše kirurgije Opće bolnice Pula. Izgradnja nove škole započela je u veljači prošle godine i prema sadašnjem planu učenici će sljedeću školsku godinu započeti u novoj zgradi. Vrijednost projekta iznosi više od 60 milijuna kuna, od čega se 55 milijuna odnosi na radove, 4 milijuna na opremu škole te 2,5 milijuna na ostale troškove. Grupa za urbane vrtove Zelene Istre pokrenula je kampanju Vrati vrt u grad. Ovim se projektom žele oživjeti društveni i urbani vrtovi i na taj način vratiti zelenilo u grad. Mi smo u stvari htjeli lobirati u gradu Puli da se pokrene ideja društvenih i urbanih vrtova. Organizirali smo i brojne aktivnosti, primjere dobre prakse, a sad, evo, prošli mjesec smo jednim sudioničkim procesom zajedno sa građanima koji su nam se javili dobrovoljno kreirali prijedlog odluke za urbane i društvene vrtove, odnosno radili smo na kriterijima koji bi trebali biti u tom javnom pozivu. I ono što su građani predložili je da to budu parcele od 50 metara kvadratnih, da budu na 2 godine, da osobe sa slabim imovinskim statusom imaju prednost, osobe koje su u stambenim zgradama, da se bodovi mogu dobiti na temelju broja osoba u kućanstvu, ali evo, na primjer, imamo i neke specifičnosti da osobe s tjelesnim invaliditetom i osobe s teškoćama u razvoju imaju dodatne bodove, zatim smo tu izdvojili i samohrane roditelje i skrbnike. I na primjer djecu koja su bili štićenici doma. Tako da to je sve ovisilo o dinamici grupe, što su oni smatrali da je najbitnije. I evo, samo da napomenem da osim građana tu su bili predstavnici udruga, dakle studentske udruge Pula, društva osoba s tjelesnim invaliditetom, škole za odgoj i obrazovanje, kao i gimnazija Pula, tako da smo evo i sa njihova stajališta uzeli u obzir i sve to smo predložili gradu Puli. Koliko je bilo građana involvirano u kreiranje ovog prijedloga?
Pa nama se javilo 30 građana, ali recimo da su u cijelom procesu aktivno sudjelovalo 15 građana. Ja mislim da je to super, da je ovo prvi primjer da se na ovako sudionički način kreira jedna gradska odluka i na nekoj mikrorazini to je stvarno inovativno. Svima su puna usta sudjelovanja građana, ali rijetko ko to i provodi. To je ipak jedan proces u koji treba uložiti puno truda i vremena i zahvaljujem građanima Pule što su pokazali da su spremni za tako nešto. Prostora za širenje ove ideje ima, a velika je i zainteresiranost građana. Nama je ideja došla tijekom prvog lockdowna jer su nam se individualno počeli javljati građani i onda smo mi rekli s obzirom na naše kapacitete, ako nam se javi više od 20 aktivnih građana ćemo nešto pokrenuti, javilo nam se gotovo 50 građana i cijelo vrijeme interes zaista velik. Neko je zainteresiran naravno samo za korištenje parcele, dosta njih je zainteresirano da sudjeluju u društvenom vrtu budući da on ima neku sasvim drugu ulogu druženja, edukacije, razmjene iskustva. A sad smo vidjeli da je u ovakvom nekom procesu koji možda nekom zvuči malo dosadno, komplicirano ili suhoparno, isto ljudi su zainteresirani. Koja je skupina ljudi najviše zainteresirana? Zaista imamo, ne mogu uopće reći, prosjek, evo samo ove grupe od 15-ak što je sudjelovalo u ovom procesu sudioničkom, smo imali od 20 do ne znam, preko 60, imali smo razne struke, od šumara, arhitekata do studenata, kućanica, tako da evo, različiti profili. Kako potaknuti mlade da rade na tim urbanim vrtovima? Za svaki projekt ili kampanju treba uložiti puno truda i nekako približiti to građanima. Mi smo zaista organizirali i tribinu gdje smo pokazali primjere dobre prakse, jako puno smo imali objava i na društvenim mrežama. Sama ta tema je inače dosta zanimljiva građanima, a mlade, evo, kroz studentsku udrugu Pula vidjeli smo da ima mladih koji razmišljaju u tom smjeru, ali onda smo imali zajedno s njima nekakav benefit party. Znači, prilagodili smo sadržaj njima i onda sigurno se i oni osjećaju pozvani. U stvari, bitno je otvoriti se i komunicirati prema njima na način da se oni osjećaju uključeno. Mi smo cijelo vrijeme provodili s njima razne ankete, upitnike, non-stop smo ih informirali, imali mailing listu, znači istraživali smo te teme da bi im približili, tako da se svako osjeća pozvan da nešto kaže, komentira i da da prijedlog i da nijedan prijedlog nije bezvezan ili glup i da svako ima pravo nešto reći iz svoje pozicije. Inicijativama poput ove potiče se ekološka osviještenost građana. To je svakako i edukacija građana, razmjena iskustva, a jako su bitni i u borbi protiv klimatskih promjena. Upravo su urbani vrtovi dio te zelene jestive infrastrukture. Evo vidimo sad sve ove posljedice i u ovoj godini što nas je snašlo od velikih poplava, potresa pa i ove epidemije. Znači klimatske promjene su tu, više ne moramo govoriti kako će to biti jer to je već ovdje i svi gradovi bi trebali stvoriti tu otpornost prema klimatskim promjenama. Evo samo da napomenem da će se ova grupa građana uključiti i u javno savjetovanje o strategiji prilagodbe klimatskim promjenama grada Pule jer je to sada na javnoj raspravi i smatramo da bi gradovi zaista ozbiljno trebali se time pozabaviti i napraviti konkretne strategije sa konkretnim akcijskim planovima, ne samo da to bude mrtvo slovo na papiru. Ovaj je projekt na lokalnoj razini pionirski pokušaj i pravi je primjer kako se na sudionički način kreira gradska odluka, kazala je Burba. Grad planira urbane vrtove evo tu na Gregovici, tako da oni, pretpostavljamo, i to su bili najavili na našoj tribini, će i legalizirati sve one postojeće. Mi smo ipak malo istražili okolicu Pule i uzeli smo uzorke tla tu na Gregovici i još na nekim gradskim zemljištima na Vidikovcu i na Ferijalnom. Tako da ima prostor u Puli za širenje te ideje, ali naravno to je ovo sve što mi radimo, to su prijedlozi koji idu prema gradu jer grad je taj koji će objaviti natječaj i koji će u stvari provoditi taj projekt. Kako je za sada grad reagirao? Za sad je reagirao zaista dobro, baš smo ugodno iznenađeni. Cijeli tim koji je u odsjeku za zaštitu okoliša je u stvari pokazao velik entuzijazam. Mislim da tribina koju smo organizirali sa svim tim primjerima dobre prakse njima dala vjetar u leđa i dala neke konkretne ideje. Tako da, evo, za sad i predložili smo im sve ove naše kriterije. Dosta toga je na tragu onoga što su i oni isto sami istražili, tako da zaista se nadam da će nešto od toga i prihvatiti. Bilo bi mi drago i onda da i građani osjećaju da su, evo, njihove ideje prihvaćene.
Tapija. Naziv je ovoj izložbe plakata fotografkinje i grafičke dizajnerice Petre Tadić, otvorene u Pulskoj galeriji Huju. Autorica se publici predstavila kroz lokalni fenomen tapije, kao autentičnog prikaza duha grada. Pretjerana apartmanizacija, zatrpane plaže i neprohodne ulice, naspram praznih ulica i neiskorištenih prostora zimi. Ovo su neke od problematika kojima se autorica bavi. A inspirirala ju je knjiga pulskog etnologa i antropologa Andreje Matoševića, Doći u Pulu, dospjeti u tapiju. Kako je Matošević u svojoj knjizi Doći u Pulu, dospjeti u tapiju naveo, to je riječ koja je nastala na području Pule i koriste Puležani. Znači sve vani, na primjer u Zagrebu, ne poznaju riječ tapija. Znači to je riječ koja je baš puležanska spika. A znate koje je izvorno značenje riječi tapija? Dosada, bezvolja, apatičnost. Kako sam se vratila u Pulu, osjećala sam tu praznoću, no međutim falilo mi je to te teoretske podloge. I onda kad sam uzela tu knjigu, kad sam ju pročitala, zapravo to je bilo to. Sve ono što sam osjećala, sve ono što sam mislila za grad je on zapravo objasnio i predstavio riječima. I sad sam ja dobila poriv da to prikažem i vizualno. Najviše me inspirirala ta praznoća u gradu Puli i iz tog razloga zapravo ta tapija koja prikazuje tu dosadu, apatičnost, osamljenost je zapravo prava riječ koja bi prikazivala ono što osjećamo za vrijeme zimskih mjeseci na pulskim ulicama. Izložba se sastoji od 12 plakata koji prikazuju zimsko razdoblje koje je u nekakvim tamnim, hladnim tonovima, dok je ljeto i ta ljetna zasićenost turizmom i masovnim turizmom prikazana sa nekakvim narančastim toplim tonovima da bi se istaknula ta prezasićenost. I plakati se sastoje od integracije fotografije i tipografije. To su zapravo fotografije što sam u godinu dana mogla uhvatiti u Puli. Znači za vrijeme zimskog i ljetnog perioda fotografirala sam pulske ulice, pulske plaže i pokušala dati dojam tog kontrasta. Petra Tadić stekla je diplomu vizualnih komunikacija u Zagrebu, a potom je završila i diplomski studij na Akademiji likovnih umjetnika u Ljubljani. Ljubav prema fotografiji razvija već na prvoj godini, a vizualni elementi koje koristi sastoje se od integracije tipografije i fotografije, analognog i digitalnog oblika, koristeći tehniku kolaža. Izložba Tapija otvorena je do 3. veljače. Unatoč teškoj godini, Hrvatsko udruženje interdisciplinarnih umjetnika uspjelo je održati sve planirane izložbe. Prošla godina bila izazovna, nažalost se i ova godina nastavila i istim tempom i s istim uvjetima. Ja se nadam da će to što prije proći. Prošle godine smo u onom trenutku kad su nas zatvorili kao i svi bili primorani krenuti na online varijante, tako to je bio prijedlog ministarstva i tada smo krenuli sa virtualnim programom sa online izložbama, otvorili smo YouTube kanal, tako da uvijek svaki izazov donosi neke nove novosti i promjene, pa je tako i nas malo natjeralo da se prebacimo i u digitalne medije više. Izložbe smo manje više sve održali, osim dvije, obzirom da su to bili ljudi koji nisu bili iz Hrvatske, pa se nikako nismo mogli naći termin za njih jer je jako kratak period bila mogućnost ulaska i izlaska, nesmetanog ulaska i izlaska u Hrvatsku. Sve izložbe koje smo imali se mogu pogledati na našem YouTube kanalu. I ove godine također nastavljamo isto s time, znači i ova izložba i sve iduće bez obzira ako su normalni uvjeti ili ovako uvjeti sa nekim određenim restrikcijama, mi ćemo imati izložbe i na YouTube kanalu. Prošle godine smo imali ukupno 16 izložbi, a ove godine planiramo 14 uz mogućnost, zato jer je dosta veliki interes i pustili smo 2-3 slobodna termina, tako da mislim da ćemo i ove godine doći do 16. Možda je bitno napomenuti da i ove godine, petu godinu, nastavljamo suradnju sa Hrvatskim dizajnerskim društvom iz Zagreba na međugalerijskoj razmjeni programa i tako imamo mogućnost dovesti neke zanimljive izložbe koje zajedno sufinanciramo jedni i drugi i koje se mogu, zahvaljujući njima, pojaviti u Puli. To su uvijek neke onako jače izložbe. Ove godine nam dolazi izložba od Mirka Ilića i od Dejana Kršića, tako da
U svakom slučaju, kažem, sve te izložbe i sav program mogu ljudi pratiti na našoj službenoj stranici i na društvenim mrežama i mogu biti u toku ako se dogode neke promjene koje su se stvarno prošle godine događale i što se tiče termina i satnice i tako dalje, ali smo nastojali sve ono što smo isplanirali realizirati, pa ćemo tako i ovo. I neki od programa koje smo pripremili za ovu godinu, znači je digitalna platforma Indis Plodovi na našoj web, putem naše web stranice huju.hr/indisplodovi ili samo našu stranicu dođete i tamo ima link i to je platforma putem koje srednjoškolci mogu dobiti informacije o radionicama koje ćemo držati, planiramo držati, to jest koje programe imamo ako se stvari normaliziraju i budemo mogli održavati radionice u živo, možda ćemo neke radionice online isto pripremiti za ovu situaciju i tamo ima isto formulari gdje mladi mogu nas kontaktirati, gdje edukatori neki koji bi htjeli održavati neke radionice nas se mogu obratiti ako im treba prostor da ih održavaju u našem prostoru. Uglavnom više detalja ima na samim stranicama. I još nešto od programa za ovu godinu je, znači, u sklopu strip čitaonice Mrkli mrak koja djeluje u galeriji, znači kad god je galerija otvorena ljudi mogu doći tu i čitati stripove, posjetiti galeriju, taj program je besplatan kao i svi drugi programi naši i tu trebao bi ove godine isto ako se situacija dopusti nam doći Tihomir Tikulin Tico, to je jedan strip ilustrator iz Zagreba naš hrvatski koji ima jako puno iskustva s vođenjem radionica za mlađe naraštaje, tako da se nadamo da ćemo uspjeti realizirati da i on dođe i održi te radionice ovdje kod nas u galeriji. Unatoč korona krizi, općina Medulin ove godine dodijelila rekordan broj stipendija, njih 95. Prošle akademske godine iz proračuna bilo osigurano 545.000 kuna za 85 stipendija, dok je ove godine osigurano 655.000 kuna. Evo, mogu izraziti zadovoljstvo da imamo čak 28 novih studenata s kojima potpisujemo ugovor za financiranje putem stipendija. Evo, mogu reći da je to ukupno 10 stipendija više nego protekle godine, odnosno protekle školske godine. Dakle, u proračunu je u ovoj godini bilo 545.000 kuna namijenjeno za stipendije, a za proračun 2021. godine planiramo 655.000 kuna, dakle 110.000 kuna više, što znači 10 novih stipendija, a 28 ih je više nego, ne više nego, 28 stipendija se potpisuje jer su neki studenti završili, a novi naravno dolaze kao brucoši. Učeničke stipendije iznose 500 kuna, a studentske 800 kuna mjesečno. Bodovni rang je ovisio o tome da li je netko ima dobre ocjene, da li studira van Pule, da li ima nekakve dodatne bodove kao vrhunski sportaš i dakle, takva lista je donijela rezultat da imamo sada ukupno 84 studentskih stipendista i 11 učeničkih stipendista, odnosno 2 učenika više nego lani, odnosno 9 studenata više nego lani. Oni učenici i studenti koji su upisali proizvodne i deficitarna zanimanja i zvanja dobili su dodatne bodove. Mi svake godine uzimamo podatke Hrvatskog zavoda za zapošljavanje koji definira koja su to deficitarna zanimanja i za ta zanimanja učenici dobivaju, odnosno studenti dobivaju dodatne bodove, dakle i to se svakako honorira kroz veći broj bodova. Dakle, osim toga imamo još i uspjehe u sportu, ali i u drugim znanstvenim poljima, ukoliko su učenici ili studenti bili na međunarodnim ili državnim natjecanjima, a naravno boduje se i uspjeh i boduje se i to da li je učenik, da li studira u Puli ili van Pule. Dakle, za studiranje van Pule se jednostavno dobije određeni broj bodova. Načelnik Bujić naglasio je kako su mladi budućnost zajednice, a općina Medulin pokazuje da su mladi ne samo budućnost, već i sadašnjost. Općina Medulin ima jako dobar porast općenito stanovništva, imamo porast broja i privrednih subjekata, imamo jako dobru suradnju općenito sa mladom populacijom, imamo i poseban europski
projekt koji služi tome da uopće sagledamo potrebe mladih i u biti mi želimo uskoj suradnji sa mladima u biti uvidjeti što su njihove potrebe, da li u obrazovanju, da li u kasnijem zapošljavanju, kako oni to vide općinu Medulinu sada i u budućnosti. I evo, vjerujem da ako niko drugi, da ćemo mi osigurati sve uvjete za rad naših studenata kao budućih privrednika i aktivnih članova društva. Osim toga, radimo i na brojnim projektima za gospodarski sektor koji će omogućiti u budućnosti zaposlenje ne samo studenata, nego dakle svih građana, svih životnih dobi, ali ono, to je bitno da se da naglasak na radna mjesta, bilo kroz razvoj novih poslovnih zona. Tu prvenstveno mislim na poslovnu zonu Ševe koju planiramo otvoriti izradom urbanističkog plana kao novu poslovnu zonu. Imamo naravno i postojeće poslovne zone, a imamo i neke projekte koji bi trebali ne produžiti turističku sezonu, nego stvoriti dakle godišnju turističku ponudu koja bi opet dali kroz stručni, dali kroz nekakav ugostiteljski dio isto omogućio zaposlenje naših mladih. Napomenuo bih recimo jedan jako lijepi projekt akvarija u Premanturi koji pripremamo. Evo, imamo zainteresiranog privatnog partnera, nadam se ubrzo i natječaju, i to će biti jedan znanstveno-istraživački turistički centar. Dakle, neće se raditi samo o turizmu, nego i o znanstveno-istraživačkom centru koji će zasigurno generirati mnoga visoko kvalificirana radna mjesta. Tako da evo, svakako mislim da će studenti u općini Medulin imati budućnost. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjoj emisiji. Vidimo se idućeg utorka u 21:30. Srdačan pozdrav!